Žene u svijet poduzetništva uglavnom ulaze iz nužde, dok muškarci to čine zato što to žele. Kako bi se više razgovaralo o temi žena u poduzetništvu, Europska banka za obnovu i razvoj održala je konferenciju pod nazivom Žene u poduzetništvu – pokretači rasta. Stvaranje boljih poslovnih uvjeta za poduzetnice i poticanje aktivnog uključivanja žena u poduzetništvo jedan je od načina jačanja gospodarskog rasta kroz kreiranje zapošljavanja i pridonošenje rastu BDP-a. U uvodnom dijelu konferencije sudionicama su se obratile predstavnice EBRD-a, tajvanskih donatora programa, koje su najavile nastavak potpore EBRD-ovom programu. Žene u poduzetništvo ulaze uglavnom iz nužde, a muškarci najčešće zato što imaju priliku za to. No iako ih je manje u poduzetništvu, žene imaju svoje prednosti. Jedna od glavnih karakteristika ženskog poduzetništva, vjerujem da ćete se sa mnom složiti, je to da su poduzetnice oprezne, odluke donose smireno, vrlo često su savjesniji od muškaraca, znajući zapravo da moraju biti primjer drugima, prije svega svojoj obitelji i svojoj okolici, a onda svima dalje. Uz to, često smo snalažljiviji od muškaraca jer smo uporne, tražimo različite načine rješavanja situacije i problema. Osim toga, žene najčešće vode veću brigu za zaposlene, mi se brinemo o odnosima, o kvaliteti odnosa, podupiru zaposlene sve one u svom okruženju, negdje razvijanju svojih vlastitih ambicija, više ulažemo u školovanje, kako sami sebe, tako i nas tih zaposlenim, i ono što je karakteristično da žene svoj uspjeh ne mjere isključivo samo profitom, već jednim zadovoljstvom kako osobnim, tako i zadovoljstvom klijenata, razvijanjem sposobnosti zaposlenih i dobrim međuljudskim odnosima, i ne manje važno, odnosno usuđujem se reći vrlo bitna stavka, je da su žene spremnije za timski rad, važniji im je uspjeh organizacije ili neke druge ideje nego ego. Na panelu u sklopu konferencije poduzetnice i korisnice EBRD programa su kroz svoja poslovna iskustva pričale o prilikama koje im se pružaju u gospodarstvu. Predstavnici partnerskih financijskih institucija govorili su o motivaciji kreiranja proizvoda namijenjenih upravo poduzetnicama. Konferencija je naglasila važnost podrške ženama u poduzetništvu, podijelila je inspirativna iskustva hrvatskih poduzetnica te prezentirala učinke programa u Hrvatskoj. Najavljen je i nastavak provođenja EBRD-ovog programa za poduzetnice.